Najveći robovlasnik savremenog društva je televizor. Pogledajte koliko smo mi porobljeni preko televizora. Evo jedan savjet kako će da vam bude bolje u životu. Isključite televizor na 7 dana. Izbacite ga iz kuće. Ako vam ne bude bolje, vi ga ponovo vratite. Ali molim vas, prvo isključite, izbacite televizor iz svoje kuće na 7 dana. Ako se osjećate bar malo bolje, ako se osjećate bar malo rasterećenije, onda ste na dobrom putu.